bez obzira da li hanoma cvrkuće ili se čuje pjesma harmonike, u porodici Kadić uvijek je veselo. Husejni Kada iz Sibovca u braku su 48 godina. Sa samo 16 godina Kada je došla za tada poznatog svirača Husejna, koji je u to vrijeme kao momak nastupao na raznim čestitama i veseljima. Danas u poznim godinama Husejn zasvira nešto za svoju dušu, a kada ostavi harmoniku stvara prekrasna umjetnička dijela sa glavnim motivom gradačačkom kulom rodnog mu grada. Osim umjetničkih dijela koje oduzimaju dah, Husejn se posvetio i pisanju u kojem se često prisjeti starih dobrih vremena. Vidjeti da li je naš Husejn Huso kod kuće i da vidimo da li ima bujruma. O, poštovanje! Ima bujrum. Ima bujruma, jel' tako? Ima, Bogom, ima. Kako ste mi, Huso? Dobro je, hvala Bogu, dobro je. Jel' smetaju vrućine? Pa, Bogom ima vrućine, ali eto, izgleda da ćemo se morat naviknuti na ove vrućine. Šta ćeš, vjerovatno svako ljeto je sve gore i gore, čini mi se. Ali ništa, nema vrućine u kući, jel' tako? Nema, napravimo mi, Ajde, bujrum, izvo. Evo, idemo. Mame, kako ste? Dobro je, kako vi? Hajde, bujrum. Jeste mi dobro? Ja sam, Boga mi, hajde. Fino je kod vas ovdje hladno, jel' tako? Kažu kako ljepše započeti druženje nego sa pjesmom, jel' tako, sa muzikom. Kako ste mi vi? Evo, danas smo u društvu Husejna i Kade, pa da vidim evo kako ste mi vi onako. Dobro. Jel' fino ovako kad se čuje pjesma, jel' tako? Jes, Boga mi, nju je možda i dotužilo što ja moram, ona mora slušat mene, ali eto šta ćeš, mislim slušat muziku. Znači primorana, jel' da u kući je tu? Primorana, ja. Jer ja od onih davnih dana, od svog 6. razreda škole osnovne, sviram svadbe koje su prije bile, koje su formirane, koje su rađene. To je bilo sila Božja, ja nisam mogao stignuti iz škole, gotovo ni školu nisam mogao, petak i subotu gotovo nikako nisam išao, jer odvedu me negdje i ja ne mogu se ni vratiti, ne mogu donijeti harmonike i tako. Znači Huse nikad nije bilo petkom u školi, jel? I subotom se išlo onda. I subotom se išlo u školu, ni subotom nije bilo. I tu su sve, jel tako, bila veselja, čestite, svatovi, sve. To su bili uglavnom, ja mislim da nije pisano pravilo, ali je zaista postojalo. I moralo se svirat kad se mlada i mladoženja uzimaju, to je bilo moralo, nije pisano pravilo, ali je bilo obaveza jedna velika. Znači ispadne kao da je udovičko, znaš, ako nema muzike mora biti, to je bilo zaista tako, to je ranije. Vjerovatno i sad je tako, ali. Jel se sad svira ovako nešto, jel samo za svoju dušu ili onako i na nekim veseljima? Sad, pa jo, sviram, baš sam, sviram, ali puno ređe. Ali eto, zamoli prošli put, evo skoro spomenut ću, a neće biti na odmet, pa ako bude ovdje mi u Damiđića se sin jedan uniželio i on mi navalio samo da ja sviram, a ja vičem, pa nisam ja baš buzna, sad mi je malo me i ljulja, nisam ja sad ono što bi se... Nisu te godine, ja te viš. On je navalio, samo kaže, i ja sam otišao, i bilo prelijepo, zaista, ja nisam mogao vjerovati da je to, znači, jednostavno, čovjek ne razmišlja o tome, znaš, o nekim problemima, o teškoćama, a inače, uvijek govoreno kaže, gdje muzika i ko pjeva, ko svira, to zlo ne misli nikome, sigurno, garantijem ti, to je jedno veliko veselje i veliki. Sve se zaboravi, je li tako, kad pjesma kreni? Sve se zaboravi, samo pjesma, baš. Htio da pitate, evo, reče, rano si krenuo sa sviranjem, onako, i sa nastupima. Kad je to bilo, onako, koje godine? Sjećaš li se koje veselje, koja čestita? Znam, ja, kažem ti da sam rano, prvu svadbu sam 68. godine. 68. godine. Ali to su bile jedne specifične, to su bile lijepi Tad se niko nije pozivao na te svadbe. Tad su mladoženja i mlada, oni naravno i oni sad domaćini i ovi gosti neki koji su bili, oni su dolazili, ali narod koji je dolazio čuje, na primjer, negdje da se negdje ima čestita svadba i tu se dolazi. To je za mene bilo jedno jako lijepo druženje i onda se tu zaigra kolo i malo se i proašikuje, to je bilo jedna obaveza koja je bila, je to upoznavanje omladine koje, ja bi čak preporučio da se to nekako na neki način kad bi se moglo i vratiti. Ne zbog toga, nego zbog omladine, vidiš, nama je sad ova omladina preuzela i ove društvene mreže, pa ni o čemu. Ja sam znao, na primjer, igra se po cijeli dan sa mašama, na primjer, ali sad, kad je riječ o ovim svadbama, sjećam se, svadbi bile su jako lijepe, pogotovo, na primjer, kada to su ljudi se pripremali, obuče se lijepo odijelo, lijepe ispeglano odijelo, cipele namazane, onda dimije i bilo tako, ta moda bila kad je bilo, to su bili. I onda se probire na neki način i svako sebi pronađe nekako upoznavanje. I nije to ni bila neka obaveza, ti se proačikuješ sa nekom djevojkom ili sa nekim momkom i upoznate se tamo vamo, ako ima nekakve hemije, ako se pojavi, to je i dobro, ako ne bude, to ne bi bilo, i ako ne bude, svako svojim putem i ponovo se nađe neko drugi i tako dalje. To su bile jako. A pogotovo svirači, oni su uvijek, jel da, bili popularni među ženama, jel tako, Kada? Zato je Kada ni 16 godina ni ima. Zato je Kada rano došla, jel da? Misla svirač je povjeć, jel da? Kojom pjesmom te osvojio? To, znamo, dijete bila. Je li Huso bilo ono kad me vidjela samo sa harmonikom, jel da? Ja, pa inače su od tih... Prije četvrtkom... Usoženi, pa petak, česta, nedljom svadba, sve on su sviru. Petak najveće bude ovako. A pjesama je bilo ono vrijeme, pa pogotovo kako god su te pjesme rađene, te pjesme su koje su popularne, koje su dolazile na po redosledu, tako je to bilo. Bilo je jako lijepo. Vjerovatno je bilo narod rasterećen, nije to bilo puno bomluka, nije to bilo svega na pretek, nego jednostavno bilo neko zadovoljstvo, pa šta god izneseš, i ako ne izneseš, nema nikakve čerbe, nekakve, mislim, bilo šta, što god se imalo. Nije bilo raskošno kao danas, ali je bilo nekako veselije i ljudi jedva čekali, jel da se pozove. Jes, Boga mi, jedva čekali, pa dobro, obaveze su koje su bile, ja sam, onda prije se još ranije kad je bilo, Svatovi, na primjer, kad se krene u svatove, svatovi su bili konjske zaprege, konjska kola, mislim, pa se to bilo. Znam, sjećam se jednom da sam ispao iz onog, jer svi se mogu držati, znaš, a ja ne mogu jer moram svirati ovdje i tako da sam se prevrnuo i ispao na jednom mjestu. Ali ovi, kaže ti, onda se konji kako su bili prije, to se ovi pripremaju, čak se im peškiri postave u gore, tako da i obilježi da je zaista lijepo. A one posebne, ja sam imao bi volju kad bi se to moglo na neki način, svadbe koje su se, ceremonije svadbe je bilo, da se knije mlada, da se oni uči, pripjeva, onda dolaze djeverovi, onda oni kuma, tako darivanja, to, prstena i tako dalje, između ostale. To su zaista jako lijepi. I onda, ali ona to sve, mlada to sve donese sa sobom, svoje ruho, svoje ono što je ona heklala, što je šila, što je vezala, pripremalo se, naravno, to se bilo pripremalo, to su sve pripremane za... A kako nam se Huso svega lijepo sjeća, da li nam se sjeća vaše svadbe, kako je to bilo, ko je svirao, kako je to izgledalo? Oni sviraju Avdo, ovdje je jedan moj kolega, Avdoš, ali baba, rahmetli moj, on je to jedva dočekao kad... Pa sastav. Pa i sastav ja bio, ali Heptu dana je bilo od ponedjeljka do drugog ponedjeljka. Znači, toliko dugo se, ko što kaže, slavilo. Mama u mene, Allah nametla, bio jako i voljan. I vidi nešto još, kad bi rekao, kad sam ja učio u mom nekakvom harmoniku, u mojoj porodici niko nije svirao. Doduše, sad vam malo, moji sinovi nešto pomalo ovdje, ali niko nije svirao. Ima sad tamo od Togamiđića ima since. I moj otac toliko insistirao, gotovo je bio više zainteresovan nego ja što sam bio zainteresovan da sviram. Tako me onda... I čini mi se da kad me zamoli daj da mu malo zasviram, daj da ovim... Žavo mi bilo, odnosno kad se sad sjeti malo, nisam mu ja to dovoljno vratio, čini mi se da bi trebalo još, jer... Kad god je on rekao, hajmo malo, hajdi da malo ovdje, meni je bilo kao teško, kao umoran sam tamo, vamo, znaš, uvijek nekako izbjegao, ali mi sad, kad se vratim, kad taj vratim film, nekako mi žao. Vidiš ti Husejni Kada. Husejni Kada, evo gore ima slika, to će kolega da snimi, evo naknadno. Pa pravo, fino, mladi, jel tako, u najboljim godinama, koliko bješe Kado, 16, a Huso... 23. Dobro, Huso je ko što kaže tamam, jel de, a malo je Kada, ranije, jel de. Pa bojala se ona da neće otići svirač. Da neće svirač naći kakvu drugu, jel? Jel bilo tako Kada? Uglavnom, eto, 48 godina kako živi. I sve ovako, jel tako, uz pjesmu, veselje, pa šta god, jel da, i sve se prevaziđe i fino. Sad mi malo više pomaže oko, ona mi je irget, što bi ja rekao, oko ovoga moram mi malo čekati, ja sad više radim, slikam ovo, znaš, i onda ona meni, ja zovem, ne tako budemo, sami smo sad, imamo dva sina, imam, moj život je, ti moji sinovi i moja unučad. Eto, skoro su bili oni ovdje, jedan u Belgiji, jedan je ovdje bude, imam ovdje sa njim, kod njega ima jedna Selma, moja unuka, i snahe imam, a jedin je u... Jesu li ovako naslijedili talent za slikanje? Pa jesu, uglavnom, sin je arhitekta, a i ova unuka. Mašala, ljepotica prava. To je unuka naša, kad je se prošle godine se ona udala. A imam sad još dva unuka I još jednu unuku Elmu, to je od ovog sina tamo u Belgiji. Tako, eto, to je moj život, to je moj, ovi... Imam i snahe, dobre snahe, dvije snahe imam, Elviru i Virku mi je zovemo, i Amru, i one. Tako da sam zadovoljan stvarno sa svim. Zadovoljan sam ja uvijek, on je bio i nisam nikad ni težio nešto posebno ovdje, ali i jednostavno volio sam i danas dani volim da pomognem ako mogu svakom, a nikad nisam išao da bi nešto, a kad vidim da ne mogu pomoći, ja mu ne stvaram problema. Ja neću ni odmoć. Neću ni odmoć, tako je. A ako mogu i kako da mogu pomoć, ja mu pomognem i to veoma rado. Svaka čast. Spomenuli smo malo prije slike ove iza nas, ja vidim da su to novi radovi, pripremaš se sad Huse, je li tako, za izložbu, za sajam? Pa ima ja tamo malo više radim ovdje i ja imam bez sajma te izložbe, imam tamo mjesta za izlaganje, tako da svakodnevno može se doći, ima tamo u Preporodu, ima jedan čovjek što radi, ima i ono stakloresca jednog, govorio sam da imam jednoga i u Srebreniku. I tako, eto, oni jave kad dođe, kad se proda nešto, tako, eto, od toga. Imam penziju, od 2013. godine sam u penziji i hvala Bogu, eto, zdravlje, što bi se reklo, hoda se po doktorima, znaš, u nas u Bosni hoda po doktorima, valja hodat, ali eto, šta ćeš... Ali dobro, ovako je sve u redu, ali tako što je najbitnije. Dobro je, hvala Bogu, dobro je, eto. Čim se može još uvijek slikati, može se svirati. Ja malo sam imao, sad sam imao i oko, jedno sam operisao, znaš, ona katarakta, tako da mi sad malo puno bolje, lakše mi je doći do toga. I sad se ljepše vidi i Kada, jel? Jo, sad ona meni viče, kaže, kako možeš viče, kažem ja, ona kad men govori isto ko da mi ptica curi kuće. Milina. Znači još uvijek, nakon 48. Ja da ne stružem po mozgu. Nećemo ovaj nastavak, ne ćemo samo ona. Svaka čast, Huso. A evo, ja sam htjela, nekako sam na početku krenula sa tim, evo sa najavom, rekoh da pored svega što radiš, slikaš i sviraš, da pored toga pišeš i knjige. Evo, ova je knjiga prošle godine izdata, Krik iz duše, a koja je po redu? Ovo mi je treća knjiga kako sam počeo. Kažem, menilo mi se nešto vratilo i imao sam, da li mi je to, pored i ovoga slikanja, posle sviranja, nekako mi imao sam volju da nešto vratim, da ostavim, da ne ode zaboravu. Kaže, na primjer, neke priče su govorene, što nije napisano, ko da se nije ni dogodilo, jednostavno ko ovdje. Ja sam imao dosta dobrih događaja i želio sam da i ja pohranim, da i ja napišem ovdje, pa da li će neko pročitati, kad će i tako. A eto, imam, hvala Bogu, dobro je, i prihvaćeni su i čak me podržavaju i ministarstvo za jedno ministarstvo, federalno ministarstvo, a i evo 2 puta 3 me oni podržaje ministarstvo za kulturu Tuzlanskog kantona i tu dobijem nekih sredstava koje naravno ne mogu biti oni sve, ali kažem ti da ja to s jednim apetitom radim i prenesem ovdje. I mogu ti reći da se malo i rasteretim, jednostavno, da li je to pohranjeno negdje ovdje i tako. To je dosta iz moje priče. Izbaci se, pošto kaže iz duše. Ja, izbacim, tako je. I onda ja imam te priče koje su, ima ono pretežno je ono koje sam ja doživljavao. Međutim, ima tu priča koje sam ja negdje i čuo, koje sam ja negdje, a ima neke fikcije koje ja otprilike malo dodam ovdje. Evo, na primjer, sad što trebam ovdje da pišem, to oni zove se, malo bi rekao, samo oni zvaće se, pokazat ću ti, ja imam ja tamo i omot kaki će biti, to mi je unuka napravila omot od te knjige. Zove se Očeva suza. Očeve suza. Međutim, radni naslov je njezin Srećko. Radi se o jednom momku, djetetu, koji je ostao bez roditelja, sa svojom majkom, sa 13 godina prekine djetinjstvo, malo ću samo, prekine djetinjstvo i morao je otići, a on je prekinuo djetinjstvo zbog toga što je vidio da majka krije, neće ništa da jede, samo čuva za njega. A on je bio jako mršav, onako bio neuhranjeno i ona je njemu nadila ime Srećko. I on njemu je to imponovalo, on je volio da je Srećko, da je sretan ovdje. Ali meni je kao, asocira me na jedno ime, tako sam ja stavio Očeva suza. Međutim, ja sam svog oca volio, naravno svi vole svog oca i mnoge njegove izreke sam ja, i to je ta Očeva suza koja je mene asocirala, koja sam, ja sam dosta, na primjer, u toj knjizi iz svoga djetinjstva prenio ovdje. I tamo sam govorio očevih priča koje mi je uvijek govorio, koje mi je sjetovo, koje je govorio ovako, to treba i tako dalje ovdje i njegovi. I kad god sam ja bio, na primjer, ja sad, ako se ja stopim sa ovim Srećkom svojim što sam napisao ovdje, ako ja sam preuzeo na nje, da je, kao ja sam uvijek, kad god se nađe u bilo kakvom problemu, u bilo kakvoj nezgodnoj situaciji, moj babo odmah dođe i odmah ga ja osjetim tu da je on, onda on govori moraš neke stvari sačekat, moraš mudri riječi ovdje, nemoj donositi prebrzo ovdje, nego jednostavno sačekaj, nek se malo slegne pa zajeru, jer i tako oni uvijek mi je vodilja bio i zato sam vam govorio Očeva suza, a ono što se kaže, otac kad se na neki način, ako bi se povrijedio, to je Očeva suza jaka. Majka uvijek oprosti, ona je u prvom mahu, ona oprosti istog momenta. Nema tu priče, znate. Nema dileme nikakve, ali otac je ipak nešto drugačije, ali eto, i to je jako. Glava kuće, je li tako, hranitelji i sve. Oprosti što sam ja ovako malo... Ne, fino ste vi to nama emotivno, onako baš kako ste i napisali u svojim knjigama, evo i dosadašnjim, sve fino, emotivno, kako ste doživjeli svoje djetinjstvo. Pa da vas pitam onako, je li se to prenijelo sad, ti savjeti svi, je li se primjenjuje onako u svakodnevnom životu, evo, cijelog života, onako osjetite se šta vam je otac rekao, pa baš ću tako. Pa dobro, ja se sjetim uvijek, ja uvijek naravno osjetim, nego sam ja htio nešto da kažem da čini mi se da ja nemam podloge, nema ovaj sadašnji narod, on izgleda i ne voli određene od te priče koje su bile, da li su bile na ognjište, da li je bilo ovdje, kao jednostavno da je to prevaziđeno, da je to, naravno, ono je prevaziđeno, ali mnoge stvari su odrađene ovdje. Ja kažem, na primjer, u jednoj tamo priči kažem, što bi se reklo, da li primjenjujem ovdje, sad na maminu, mama kaže, na primjer, kad ja božem, jedem i tako dalje ovdje, ona meni kaže, ja se sjećam njezinih riječi, izmrvio si, kad jedem ovdje, znaš, on je ovdje. I ona meni kaže, da znaš da te mrve plaču. I sad ja to na neki način prenosim i kad ja vraćam film ovdje, ja kažem, mama kaže, otkud mrve mogu plakati i tako dalje, znaš, hoću ja da, međutim, ipak kad se vrati, kad čovjek osjeti na neki način ovdje, to je bilo jedno vrijeme neimaština koje je bilo i onda znači te mrve nije bilo, ali eto ko mi ko djeca, to mi kažete se, ja kad je glad, svaka mrva znači. Jes Boga mi, svaka, dobro si rekla. Svaka vam čast. Evo, znači, knjiga je već jedna u pripremi, tri su iza vas, kaže, već odštampane izdate. Još jedna je, imam jednu onu boračku koju sam ja iz naše ovdje i to bi preporučio i to bi dobro bilo. Mada je ono lokalitet za moj vam, oni područje, oni ovdje. Ali bi, ja ću reći, to bi trebalo da svaka kuća ima ne knjigu zbog mene, nego zbog narativa naše koje ono bi trebalo kao sufara da bude, da se čovjek prisjeti uvijek kako smo mi morali i zašto smo morali ratovati i da li smo morali, tako znaš, hoću da ti kažem, da bi se uvijek morali posjetiti te, evo sad kad se vrati čovjek ovdje, šta je iko dobio iz toga rata na neki način? Niko, sve, tolike oni bolet. Ja, na primjer, reći ću ti i koliko sam ja ovo. Ja sam ovu knjigu napisao ovdje i neke događaje koje sam ja ovdje. A naravno, hronološki. Čak sam postavio u ovoj mojoj knjizi ono stradanje u Mramoru negdje, da li je to 80 ili 80 i neke, u Mramoru kad je stradalo 78 rudara, u Rudniku kad je bilo. To mi je nekako kao došlo na red zbog toga, zbog ljudskog stradanja koje mi zaista i dan danas, oni nikad nismo došli tobe. Pa evo sad dozvoli, vidite da nam, oprostite, sad ljudi štrajkuju, a to je čovječe, na primjer, rudarski, hljeb je najteži. Sa 7 kora, tako je. I sad ja kažem, i niko neće da razmišlja, na primjer. I onda kažem, na primjer, izginulo to je ljudi ovdje. Jednostavno nas neka amnezija, zaboravnost. Ja kad dođem, kad sam tražio, na primjer, ako pričam o jednom borcu, ja kad dođem kući, tražim sliku, jer kad pričam o njemu, bilo bi da je i priložim sliku, da se zna o kome se radi i tako da ljudi. Ma ne mogu ljudi naći slike, bola nema, oni... A ja sam uporan, ja tražim, nema gdje nisam, i ja sam, gdje god sam mogu naći. Nećeš mi se vjerovat da sam jednog Hrvata, jednog velikog prijatelja koji sam, Bubalović, Jozo, Kinez, kad je akcija bila i kaže nema više nikoga na Mjačevića brdu, na primjer. Isto se na radio uređaja javlja Kinez, kaže kako nema nikoga, Jozo Bubalovića da je ovdje, kaže kako nema nikoga i Rafal. I nije se više ništa čulo. Kasnije su ga našli da je poginuo, da je ostao ovdje. I ja sam tražio sliku, ne mogu naći nigdje ovdje. Neko mi kaže ima slika na groblju. Ja sam otišao na groblje, proučio mu, što bi se reklo, na neki način odao mu i ovdje i slikao njegovu onu sliku i stavio, na primjer, ovdje. Mislim, uporan sam i kažem, hoću da mi je na neki način da to vratim, odnosno da ostavim da se pamti. I zato sam ja rekao da bi ta knjiga bila, da opominje svakog čovjeka. Tam ja kažem, milion drugi ljepši stvari, a mi moramo ratovati, a milion drugi, oni koje možemo ljudi bolan iskoristiti, a život je kratak, dok migneš nema. Boga mi. I evo za sve mlađe onako generacije bilo bi im i pametno i poučno da pročitaju, da se prisjeti i da nauče svojih historije, što je najbitnije, da se ne bi nikad ponovila. Husejne, hvala vam puno, evo, što ste nas ugostili ovdje, hvala vam puno što ste nam pričali, evo, i za svoje slikanje, za pjevanje, sviranje, sve vaše talente. Ja ne znam da li imate još koji talenati, ali ima neki da nismo spomenuli. Pa, ne, za sad nema. Jedino sam htio još, ako ti nije nešto, samo da kažem za ovu knjigu, ovu Hronika jednog vremena. Tu sam vidiš, onih Hronika jednog vremena, tu sam sabro i stare običaje, stare ovi zanate koji su bili, kako su se sjekla drva, kako su se kako se kosilo, kako se vrhle pšenice ili, mislim, to sam kažem ti, oni ostavio, oni zabra. I spomenu, naravno, ljude koji su to i obilježili, koji su tad bili... Eto, nadam se da će se onako bar mladi, eto, imati iz čega naučiti, a ovako nešto stariji da se prisjete tog lijepog vremena, je li tako? Hvala ću se ja. Jes, Boga mi, tako je. Hvala vam puno, evo, Kada, ako možete samo da dođete... Nemoj završavati još... Pa da jedno otpjevam, volan i da oni... Može, za kraj ćemo. Kada, hoćete nam sjesti samo ovdje, nama je Kada nešto malo pobjegla. Ko domaćica, jel da, mora se sve nešto i pripremiti i uraditi, a kratak dan, jel tako? Evo, da vam se ovako zahvalim na gostoprimstvu i da naše današnje druženje i završimo onako kako smo započeli. Hvala vam. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.